Neki od objekata na našem nebu puno su veći nego što možda mislimo. Tako primjerice Andromedu ili Orionovu maglicu promatramo teleskopom. Međutim, u slučaju tih objekata to ne moramo raditi toliko zbog uvećanja koje nam pruža taj optički instrument, koliko zbog njegove moći prikupljanja fotona i usmjeravanja te svjetlosti na našu zjenicu. Tako tamni objekti postaju lako vidljivima. Idemo nakratko premjestiti i posvijetliti neke svemirske objekte kako bi vidjeli koliko su oni zaista veliki na našem nebu u odnosu na dobri stari mjesec. Krenimo sa galaktičkom susjedom, Andromedom. Bilijun zvijezda je puno, ali udaljenost od 2 milijuna svjetlosnih godina uzima danak. Kad ju posvijetlimo, vidimo koliko je zapravo ogromna, unatoč prostranstvu između nas. Još jedna galaktička susjeda, trokutna galaksija, također na nebu zauzima prostor veći od mjeseca. Nije niti čudno, obzirom da se radi o trećem velikom članu lokalne grupe galaksija, skupa sa Andromedom i našim Mliječnim putom. Pogledajmo veliku Orionovu maglicu. Jedna od ljepših vizura već kroz manji teleskop, ne bi bila ništa manje spektakularna niti bez uvećanja. Od nas je udaljena preko 1300 svjetlosnih godina, a široka je 24 svjetlosne godine. U zvijezdu Perzeju krije se maglica Kalifornija. Velika, ali tamna pojava, koju ćemo inače teško vidjeti bez teleskopa. U punom sjaju vidimo ju tek na fotografijama s dugom ekspozicijom. Otvoreni skup Plejade, poznati kao Vlašići, dovoljno je sjajan već sam po sebi, no tek u usporedbi s mjesecom vidimo koliko su zapravo velika pojava na nebu. I na kraju, posvijetlimo krak našeg Mliječnog puta. Naravno, ako ikad poželite vidjeti Mliječni put vlastitim očima, samo pronađite mjesto dalje od svjetlosnog onečišćenja i uživajte u pogledu. Usput ponesite i teleskop ili dvogled i potražite ostale spomenute objekte. Ili neke od 1000 koje još nisam spomenuo. Ko zna, možda otkrijete i nešto novo, do sad neviđeno.